Na današnji dan prije 20 godina, znači 5. studeni 2020. snimio sam prvu milenijsku fotografiju i kasnije su drugi gradovi to prihvatili. Ovih 20 godina imamo tu dolje na podu ispisano na ovim zrakama sunca 222 grada u 6 država, negdje oko 500 000 ljudi je sudjelovalo. Tako da, eto, nisam ni računao kad sam smišljao tu prvu milenijsku da će toliko toga biti napravljeno. Evo još ćemo ovako s maskama.